Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Na početku smo nedjeljnog izdanja Dnevnika. Evo što smo danas pripremili. 46 godina nakon što je izgrađena, završena prva etapa kompletne rekonstrukcije Osječke kopike. Prvi kupači oduševljeni. U spomen na 31. godišnjicu osnutka postrojbi Zbora narodne garde, Hrvatska vojska održala u Antunovcu tehnički zbor svojega naoružanja. Punitovčani u posjetu Aljmašu pomolili se i zapjevali gospi od utočišta, a nakon toga proveli kvalitetno vrijeme uz Dunav. Nakon punih 46 godina od kako je izgrađena i otvorena, Osječka kopika doživjela je pravu i temeljitu rekonstrukciju. Usudili bismo se čak reći ponovnu izgradnju bazena. Kupači, ali i sportaši sada na raspolaganju imaju pravi olimpijski bazen i jedan za uživanje. Tu su i suncobrani koji će za sve biti besplatni, te plastične ležajke koje će se moći iznajmiti. Sva dokumentacija za nastavak rekonstrukcije ostatka Copacabane je spremna. Samo se čeka raspisivanje natječaja. Na početku svog mandata gradonačelnik Ivan Radić rekao je kako ne želi ostati zapamćen kao gradonačelnik koji je ljudima ukrao kopiku. Jer prema prvotnim planovima cijena ulaznica bila bi tolika da si kupanje na poznatom osječkom kupalištu mnogi ne bi mogli priuštiti. Projekt je potpuno izmijenjen, a bazeni i svi ostali sadržaji unutar kompleksa dostupni svima, od malih do velikih. Meni se sviđa zato što ima puno veći bazena, ali mogli bi još samo da se još i tobogan ne otvori i meni bi ovdje bilo najbolji bazen ikada. Jer baš je zabavno, vode su super, taman su za plivanje i baš je slađuje voda i lijepo ovdje preko ljeta biti. Meni se jako sviđa, ali bilo bi dobro isto da su tobogani otvoreni i da je onaj drugi bazen otvoren, isto napunjen, ali ovdje u ova dva bazena je voda odlična, topla je i super je olimpijski bazen za ronjenje i jako mi se sviđa. Isprobali ste novu kopiku, kakvi su dojmovi? Jako dobri. Doćemo opet. Jel se može uspoređivati s onim kakva je bila prije? Ne, ne bi se sjetio. Mislim da sam bio jedan ili dva put. Ali, ne, iz Vinkovaca. Iz Vinkovačko bazene došli ste kod nas? Pa malo radi promjene, šta? Pa da. Ali često smo bili u Bizovcu, tako da... Za sad je okej, vidit ćemo. Doćemo opet. Žena utekla, eto. Dobro. Njoj je hladna voda. Meni nije, meni baš dobro. I super. I sad hoće bliže tamo Šanka da idem. Kao tamo je to. Znači, samo se selite na drugo mjesto. Eto. I odlično, stvarno je. Kako vam se sviđa uređenje i ovo sve? 4-5 godina kad sam bio, pa isto je bilo dobro za nas. Ali oboje su fantastično. Odlično, odlično. Lijepo, uredno, čisto, novo. I za obitelj odlično. Neki se žale što nema trave, fali li vama? Ne. A mislite ove trave? Ne, ne, ne fali, ovaj, čak je ovo čistije. Da. Ono je bilo onako malo, kad se osuši, onda nije bilo baš ugodno, ali ovo je fino, lijepo. S obzirom da je za rekonstrukciju ostalo malo vremena, manje od godinu dana, Osječani i svi ostali ovoga ljeta uživaće kupajući se u dva bazena. Po prvi puta imamo olimpijski bazen koji udovoljava svim normama vodenih sportova. Nažalost, po meni grad Osijek je to trebao imati puno prije. Nije imao sa današnjim danom. Imamo danas u Copacabanu otvorila naša djeca, plivački klub Osijek, jer u biti ovo je sve najviše rađeno za djecu i za našu budućnost. Osim olimpijskog bazena, nova atrakcija je bazen sa vodenim barom, sa masažnom vodenom plažom. Također imamo i 5 kućica gdje je ugostiteljski sadržaj. Tu su i obnovljeni i dograđeni toaleti, slačionice, garderobni ormarići, tuševi, ambulanta. Kupačima će na raspolaganju, uz drveće koje je ostalo kao jedini podsjetnik na staru kopiku, na raspolaganju besplatno biti i suncobrani, a ležaljke će moći iznajmiti. Jednako bitan uz ovaj vanjski, oku vidljiv dio, su i radovi odrađeni pod zemljom. Do sada je voda iz bazena išla taka klorirana u Dravu, sada ide neutralizirana. Također fekalna voda iz WC-a je išla u septičke jame, više nema septičkih jama, ide na kanalizacijsku mrežu grada Osijeka. Niti jedno drvo nije uklonjeno, čak naprotiv, zasađena su nova stabla i suncobrani su postavljeni, suncobrani koji će biti besplatni za sve korisnike Copacabane. I ono što još želim reći, da mislim da je ulaz najjeftiniji u okruženju u svim gradovima i općinama koji imaju bazene u okolici grada Osijeka.
Vrijednost radova i uređenja bila je oko 35 milijuna kuna. S 2 milijuna kuna su udjelovala i Osječko-baranjska županija. Želim čestitati gradonačelniku na ovom krasnom projektu, na ovom kupalištu koje je poznato i koje već tradicija kod nas ovdje u Osijeku i na kojem je grad Osijek bio široko poznat. I još u onim vremenima prije Domovinskog rata i naravno danas. Sada je to jedan moderni rezort, ja bih rekao. Ovo ne izgleda kao javno kupalište, izgleda kao moderan rezort i kao takav će zasigurno dati još veći i kvalitetniji sadržaj naravno grad Osijek, ali cijeloj Osječko-baranjskoj županiji. I dok kupači već danas uživaju u ova dva bazena, u gradskoj upravi u mislima su već uz radove koji će dogodine omogućiti da čitav kompleks izgleda upravo ovako, kao što je župan prokomentirao, kao rezort, a ne gradsko kupalište. Mi ćemo zajedno sudjelovati Nacionalni plan oporavka i otpornosti, Ministarstvo turizma, čekamo natječaj po našim informacijama. On bi trebao izaći u trećem kvartalu ove godine. Želimo povući što veća sredstva od tamo kako bi naš gradski proračun koštalo, odnosno građane grada Osijeka, što manje. I to je ono zašto uspijemo u mnogobrojnim projektima i grad i županija, upravo zato što povlačimo alternativne izvore financiranja, što manje opterećujemo naš proračun. I što reći na kraju, nego da je ljeto u Osijeku ove godine dobilo novu dimenziju. U spomen na 31. godišnjicu osnutka postrojbi Zbora narodne garde, Hrvatska vojska održala je u Antunovcu tehnički zbor svojega naoružanja. Prvenstveno ovaj je zbor usmjeren ka djeci kako bi ih se upoznalo čime sve Hrvatska vojska danas raspolaže, a kroz priče sudionika Domovinskog rata i s onime kakvo je naoružanje nekada imala. Često branitelji znaju isticati kako je pobjeda u Domovinskom ratu izvojevana velikim srcem i željom za slobodom svih njih koji su branili domovinu početkom 90-ih. I da je upravo to veliko srce nadječalo veliko naoružanje koje je neprijatelj tada imao za razliku od hrvatskih vojnika. Danas Hrvatska vojska s ponosom pokazuje naoružanje koje ima i kojim je spremna braniti svoju domovinu i njene građane. Prije 31 godine na našim prostorima počelo je osnivanje prvih postrojbi, a branitelji se prisjećaju tih dana. Tada, naravno, 1991. godine bilo nezamislivo da uopće imamo bilo kako ozbiljno naoružanje, kao li da možemo tehnički zbor tada napraviti u Antunovcu, ali evo danas, 31 godinu nakon početka Domovinskog rata i 25 godina nakon završetka Domovinskog rata, Hrvatska vojska je tu spremna naravno obraniti našu domovinu, ali evo je naravno pokazati i ovim djeci prvenstveno kako i na koji način naša Hrvatska vojska danas funkcionira, kako izgleda i kako je opremljena. Tehničkim zborom nastoji se potaknuti interes kod mlađe populacije za pristupanje Hrvatskoj vojsci i Hrvatskoj policiji te obilježiti osnivanje postrojbi Zbora narodne garde na području Osječko-baranjske županije. Ujedno tako se čuva i uspomena na branitelje koji su dali živote tijekom rata. Povodom 31. godišnjice osnutka Antunovačke satnije i naše satnije koja je tada 14.7. pristupila i službeno bila sastavni dio 106. brigade, jučer smo obilježili to misom, obilaskom naših bivših položaja i mjesta stradavanja naših branitelja, gdje smo položili vijence i gdje smo se pomolili. Cilj tehničkog zbora naoružanja Hrvatske vojske je i razvijanje empatije kod svih hrvatskih građana s težištem na mlađu populaciju koja nije imala priliku upoznati se s dostignućima hrvatskih obrambenih sastavnica za napore koje i danas čine Hrvatska vojska i Hrvatska policija u tome da Hrvatska bude sigurna zemlja u svakom pogledu. Danas, nakon 31. godine od osnivanja Zbora narodne garde u Antunovcu i prvih zvaničnih naoružanih odreda koje su postojali već od početka godine, upriličili smo ovaj skraćeni tehnički zbor pješačkog naoružanja u organizaciji 3. gardijske motorizirane brigade, da prikažemo našoj djeci, mještanima, koja je razina opremljenosti Hrvatske vojske i da možemo računati da njihova spremnost, opremljenost garantira sigurnost Hrvatima, odnosno Hrvatskoj kao državi, a nama daje ponos da smo mi eto bili nukleus ove današnje vojske koja je respektabilan faktor u eto sigurnosti ne samo Hrvatske, već i vezano sigurnosti svijeta. Domovinski rat službeno je završio 30. lipnja 96. i baš zbog slabe opremljenosti naoružanjem hrvatskih branitelja ostala je duboko usađena svijest o važnosti ulaganja u obrambene sposobnosti svih sastavnica Hrvatske vojske i policije sukladno našoj obrambenoj doktrini. Korisnici projekta Pravo na život u zajednici starijih osoba u općini Punitovci nikada ne miruju. Uz svakodnevne aktivnosti i radionice koje provode u općinskim prostorijama odlaze i na mnogobrojne izlete diljem Osječko-baranjske županije. Ovoga puta posjetili su Aljmaš gdje su se pomolili i zapjevali Gospi od utočišta, a nakon toga proveli kvalitetno vrijeme uz Dunav.
Mještani treće životne dobi općine Punitovci posjetili su Aljmaš. Ondje ih je dočekao župnik kojim je u kratkim crtama ispričao povijest svetišta Gospe od Utočišta, po kojem je ovo malo mjesto poznato i izvan granica Lijepe naše, nakon čega su uživali u ljepotama Dunava. Jer ste vidjeli kako smo lijepo dočekani od župnika i kako sam zapjevala dragoj Gospi i sad sam evo dobila pohvalu, jedna me je došla, žena kaže, ste vi to jesam, rekao ja jako volim pjevat i volim srcem pjevam Gospi Aljmašu, inače svaki dan pjevam u našoj crkvi. Jako nam je lijepo, evo došli smo se zahvaliti dragoj Gospi koji smo došli da nas posjeti, da je vidimo, da je posjeti, da se pomolimo svoje jade, svoje sve. I evo to smo godina dolazili, ali evo sad smo starci pa ne možemo, pa evo hvala naša načelništvo nam je to obezbijedila da mi možemo taki prevoz imati. Prekrasno, ovo je nešto neočekivano, nešto super, ovako je. Da nam se više malo družiti, ovo je stvarno za starije osobe, samce koji su kod kuće. Ovaj poučni izlet samo je mali dio velikog dvogodišnjeg projekta Pravo na život u zajednici starijih osoba koji provodi općina Punitovci. Projekt je financiran iz Socijalnog europskog fonda, vrijednost 1,5 milijuna. Kroz projekt znači organiziramo ovakve svakodnevne radionice i usluge prijevoza korisnicima kod liječnika. U sklopu ovog projekta organiziramo znači, svakodnevne radionice za naše korisnike i time im želimo pružiti i obiteljsku i socijalnu podršku. Projekt je obuhvatio 80 korisnika starijih od 65 godina, koji svoje zadovoljstvo i zahvalnost što im se pružila ovakva prilika ne skrivaju. A sve ovo u sklopu projekta što organiziramo smatramo da pozitivno utječe na kvalitetu života starijih osoba kao i na njihovo zdravstveno stanje. I zahvaljujem se našoj udrugi, našim voditeljicama i želimo da nam se to još produži i da bude još dok smo mi živi. Jer ne ovo što smo mi sad prošli, to ne bi nikad u životu prošlo, jer ko bi tebe vozao? Bili smo u Varanji, bili smo u Našicama, to ne nikad vidjeli. Kao starije osobe, a to za nas puno važi. Jer mi kao mladi osobe nismo nikad je odali kao sada što odamo. To nije. Mi smo bili drugčiji padež svijeta. Jako nam je lijepo, jako nam je udobno i to je za nas stvarno pun pogodak. Dakle, naše ove voditeljice, naš vozač, svi toliko su korektni prema nama, toliko su pažljivi. Dobro, mi smo starije osobe. Nema šta nam ne bude ispunjeno i šta zaželimo, odnosno ako treba liječniku, ako treba kod god, samo se moramo javiti par dana prije i to toliko bude sve sređeno i sve bude korektno i sve odrađeno. Ovo je jako lijepo za nas starije što mi tako se možemo družiti. Jer to nam je jedna prilika. Mladi odoše svi, djeca idu sa svojim društvom, a mi nemamo. Lučni rad radimo, to volimo i to nam je to jedino što imamo mi stariji da možemo se družiti. Pravo na život u zajednici starijih osoba u općini Punitovci projekt je koji je pri kraju. Završava 5. listopada ove godine, a baš svi oni koji u njemu sudjeluju nadaju se nastavku istog. Započelo je još jedno ljeto u Domu tehnike. Zajednica tehničke kulture Osijek za svoje najmlađe sugrađane već tradicionalno je pripremila 22 STEM radionice kroz koje osnovnoškolci imaju priliku kvalitetno ispuniti slobodno vrijeme. Maleni Zvonimir svoje ljetne praznike odlučio je provesti u Domu tehnike na radionici robotike uz Lego. I dok nestrpljivo iščekuje polazak u 4. razred, zajedno s prijateljem iz klupe izradio je zanimljivog robota. Od malih nogu sam se igrao sa Legićima i zanima me kako sa Lego tehnikom napraviti čudo. I eto, mi ćemo imati kao arenu i naš plan je samo da ih odguramo iz arene sa ovim naprijed i samo da ih gurnemo sa arene. I to je to. Napravili smo u paru. Makar je on malo više radio od mene, ali nema veze. Ali eto, potrudili smo se i nadamo se da ćemo pobijediti. Mi sastavljamo ovdje Lego robote, borbene robote. Nakon što ih sastavimo, dizajniramo, isprogramiramo, onda ćemo se boriti u ovoj jednoj areni tu u centru. I pobjednik
će odati nekakvu nagradu. A zanimljivo i jako kreativno bilo i na radionici modeliranja i 3D printanja. Djeca se ovdje upoznaju sa vrlo jednostavnim programom koji se zove 1-2-3D Design. U njemu modeliramo jednostavne modele, znači svakim danom radimo sve kompliciranije i zadnji dan završavamo sa jednom zgradom iz tvrđe. I to radimo sa svakom idućom radionicom po još jednu zgradu i onda ćemo na kraju sklopiti jednu veliku tvrđu. Nakon što polaznici završe modeliranje, slijedi printanje 3D printerom koje traje od pola sata do sat vremena, ovisno o veličini modela. Izabrao sam 3D modeliranje zato što mi se to svidio. Već sam išao u centar tehnike na robotiku i išli smo na državno natjecanje. Tako da mi se svidjelo ovdje pa sam došao i na 3D printanja i jako volim raditi s kompjuterima. Modeliranje i 3D printanje, robotika uz Lego i likovna umjetnost u tehničkoj kulturi tri su radionice s kojima je ovaj tjedan započelo 20. ljeto u Domu tehnike, koje već tradicionalno organizira Zajednica tehničke kulture grada Osijeka. Za ovo ljeto pripremili smo za učenike osnovnih škola 22 radionice u koje se mogu upisati. Evo, svi naši programi u Domu tehnike su javna potreba u tehničkoj kulturi. Znači, mi mislimo na sve one učenike koji nisu u mogućnosti provesti cijelo ljeto na moru i na nekim izletima. Znači, ne želimo da djeca sjede kod kuće i igraju se na igricama i gledaju telefone. Znači, želimo ponuditi kreativne sadržaje za učenike iz STEM područja kako bi oni obogatili svoje ljetne praznike i došli se uz, ajmo reći, određenu dozu rada i dobro zabavili. S obzirom da ljeto u Domu tehnike traje do 2. rujna, vaši najmlađi ukućani još se stignu priključiti i kvalitetno provesti svoje ljetne praznike. Ulazak Hrvatske u eurozonu, splitski izbori za gradonačelnika, promjene u vladi, izmjene zakona o sigurnosti prometa na cestama samo su neke od tema koje su obilježile protekli tjedan i koje su se našle u tjednom pregledu Drage Hedla 7 u 1. Sada je i službeno da službenije ne može biti. Hrvatska od 1. siječnja 2023. postaje članica europodručja, a građani Hrvatske od toga će dana plaće primati u eurima, nosit će ih u svojim novčanicima i njima plaćati u trgovinama. Tu točku na i stavilo je Vijeće za ekonomske i financijske poslove Europske unije, posljednja stanica koja neku državu vodi u eurozonu. Premijer Andrej Plenković pohvalio se da je Hrvatska time postala 20. članica Unije u kojoj će euro biti platežno sredstvo i dodao kako je time ostvaren strateški cilj te kako će uvođenje eura učiniti naše gospodarstvo otpornijim, povećati standard naših građana te Hrvatskoj donijeti veću sigurnost u krizi. Nezgodno je jedino to što se vijest poklopila s trenutkom u kojem je američki dolar postao jači od eura, pa bi se moglo postaviti pitanje bi li nam bilo bolje da smo umjesto u zonu eura ušli u zonu dolara. Nakon dva kruga izbora, i to ne samo u jeku turističke sezone, već i u vrijeme kada se u Splitu održavala ultra, građani drugog po veličini grada u Hrvatskoj izabrali su svog gradonačelnika. Nećemo reći novog gradonačelnika jer su izabrali starog, Ivicu Puljka. On je u drugom izbornom krugu prošle nedjelje uvjerljivo pobijedio Zorana Đogaša. Puljak je osvojio više od 66% glasova, a Đogaš nešto manje od 32%. Dakle, Puljak je dobio dvostruko više glasova. Tu uvjerljivu pobjedu novog starog gradonačelnika neki pokušavaju dovesti u pitanje malom izlaznošću. Naime, na izbore je izašlo značajno manje od trećine građana s pravom glasa, tek njih 28,36%. No, kako u zakonu nigdje ne piše koliko posto građana mora izaći na izbore, Puljkova je pobjeda, bez obzira što nije glasovao ni svaki treći građanin, legitimna. A stara izreka kaže kako se onaj tko gubi ima pravo ljutiti. Pa može reći i to da je za sve kriva ultra, te da su glasači bili pod utjecajem koje kakvih opojnih sredstava. Odlaskom dugogodišnjeg ministra financija Zdravka Marića, vlada premijera Plenkovića nije ostala samo bez ključne osobe u tom za državu iznimno važnom resoru, već je ostala i bez potpredsjednika. Zamjena ministru Mariću već je pronađena u liku i djelu Marka Primorca, no on naravno ne postaje automatski potpredsjednik vlade. Premijer Plenković odlučio na to mjesto postaviti ministra mora, prometa i infrastrukture Davora Butkovića.
a Butković je jedan od samo troje ministara koji su ostali uz premijera iz vremena početka njegovog prvog mandata od prije 6 godina. Tako će se Butković kao novi potpredsjednik pojaviti u društvu dvojice starih, ministra branitelja Tome Medveda i ministra unutarnjih poslova Davora Božinovića. Butković je tim povodom dao zanimljivu izjavu. Rekao je kako se nije otimao za to mjesto i onda dodao nešto što u Hrvatskoj ne možemo čuti svaki dan. Nastojat ću to odraditi sa svojim srednjim intelektualnim sposobnostima. Jer u hrvatskoj politici svi se ponašaju u skladu s onom izrekom kako je Bog bio najpravedniji kada je ljudima dijelio pamet. Nitko se ne želi da je dobio premalo. Jedan od bivših potpredsjednika vlade Radimir Čačić, koji je to bio davno, jako davno, zajedno sa svojim reformistima od jeseni više neće biti dio vladajuće koalicije. Kako je to Čačić najavljivao već nekoliko puta, kao u onoj priči o pastiru i vuku koji je lažno alarmirao selo da ga napada šumska zvijer, pa kada se to jednom stvarno i dogodilo nitko mu nije vjerovao, Čačić je prošloga tjedna rekao kako je sada zaista gotovo. Presudilo je, kaže, to što vlada ne mari za brzu željezničku prugu koja bi povezivala Varaždin sa Zagrebom i na kojoj bi vlak umjesto sadašnjih 3,5 sata do Zagreba vozio samo 45 minuta. Iako stabilnost vlade ovisi o samo jednom glasu, jer toliko ih više u Hrvatskom saboru ima od oporbe, premijer se ne mora bojati pada vlade. Jako puno ih čeka pred njegovim vratima spremnih da u svakom trenutku iz oporbe pretrče u vlast. Pogledajte samo socijaldemokrate, bivše SDP-ovce, kako su požurili podržati prijedlog za promjenu Ustava. A bili su ljuto oporba, ljuti poput šećera. Zajedno s obiteljskim liječnicima prošlog su tjedna odahnuli brojni pacijenti, osobito oni koji su se liječili od išijasa, kostobolja, alergije, upale očiju, privremenog akutnog stresa i u skladu s tom dijagnozom uzimali prepisane lijekove. Sve njih, naime, kako je to predviđao prijedlog izmjena Zakona o sigurnosti prometa, obiteljski su liječnici trebali prijavljivati policiji, pa bi takvi pacijenti, dok uzimaju lijekove, ostajali bez vozačke dozvole. No, Udruga Hrvatske obiteljske medicine uspjela se u zadnji čas, prije nego što izmjene zakona dođu na glasovanje u Sabor, izboriti da obiteljski liječnici neće policiji morati prijavljivati takve pacijente. Liječnici su zadovoljni, a još su više zadovoljni njihovi pacijenti. A mi predlažemo da se u izmjene zakona o sigurnosti prometa uvrsti kako konobari moraju prijaviti policiji svakog gosta koji odlazi iz kafića ili restorana nakon nekoliko žestica, boca piva ili butelja vina. Dok nas sa svih strana plaše mogućim nestašicama, od toaletnog papira, brašna i ulja, što traje još od početka pandemije COVID-19, do najnovijih prijetnji nestašicama benzina i plina, za jednom nestašicom nitko ne žali. Naprotiv, svi su, dobro ne baš svi, zbog nje iznimno sretni. Ovo ljeto prolazi bez najezde komaraca, onih sitnih krvopija napasnika koji vam ne daju živjeti čim promolite glavu izvan kuće ili stana. Nema ih ni za lijek, kao da su postali ugrožena vrsta, jedna od onih koje nestaju s ove planete. I dok gradonačelnici i općinski načelnici na čijem su području komarci ljeti do očaja dovodili građane, zadovoljno trljaju ruke što će im u proračunima ostati novac planiran za prskanje komaraca, a građani uživaju na terasama kafića, večernjim šetnjama ili sjedenju po parkovima, znanstvenici upozoravaju. Kaže kako su komarci nestali zbog klimatskih promjena, proljetne suše i manjka poplavnih terena, te kako je njihovim nestankom ugrožen prehrambeni lanac, osobito ribe i ptice. Bilo kako bilo, za komarcima nitko suze ne lije. Hoće li Bećarac, kako to neki priželjkuju, biti uvršten na UNESCO-ov popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva još ne znamo, ali znademo da takav zahtjev datira još od 2011. godine. Bećarac je, znaju to Slavonci, a pročulo se i šire, neizostavni dio svakog pučkog veselja. Rado se pjeva u raznim prigodama, od svatova do kirvaja. U jednom slavonskom gradu Bećarac čak ima i svoj muzej. No, mnogi stihovi Bećaraca, mora se priznati, prilično su dvosmisleni, nerijetko i lascivni, pa bi morali imati oznaku 18+. Jedna multimedijalna umjetnica prošlog je tjedna digla svoj glas protiv Bećarca, tvrdeći kako neki stihovi pozivaju na mizigoniju pa i nasilje. A svoju izložbu, kako bi to dokazala, nazvala je po jednom stihu iz Bećarca koji kaže: "Nema žene bolje od krmače."
Hoće li bećarac sa svim onim što jest postati dio nematerijalne kulturne baštine čovječanstva ne znamo, no znamo da se bećarac možda i može zabraniti, ali slavonski bećari nikako. Novi tjedan počinje pretežno sunčanim vremenom. U kopnenim područjima prije podne će biti mirno ili uz vrlo slab vjetar. Sredinom dana i popodne puhaće slab do umjeren sjeveroistočnjak i sjeverac. Jutarnje temperature zraka će se kretati između 11 i 17, a najviše dnevne će biti od 27 do 32 Celzijeva stupnja. Došli smo do kraja nedjeljnog izdanja Dnevnika. Hvala vam lijepa i ugodan ostatak dana. Vidimo se ponovno u novom radnom tjednu.